Drage žene, 26.10. u subotu spremamo posebnu, posebnu poslasticu, a to je, param, Ines i ja u crkvi, i to ne bilo kakvoj crkvi, nego veličanstvenoj crkvi, Posthornkerk u centru Amsterdama, pripremamo spektakl nazvan Buđenje boginje balkanske žene moći. Drage žene, ako želite osjetiti onaj izvanredan dio sebe, ako želite osjetiti vašu pravu žensku snagu, žensku moć, spoznati koji je vaš centar moći kao žena i kako kao žena manifestirati kroz taj centar moći za dobrobit sebe, ali i za dobrobit svih oko sebe, ova radionica je nešto što definitivno želite proći. I velika nam je čast što će se to događati u živu. Vidimo se u Amsterdamu 26.10. u 10 sati. Dođite i probudite boginju u sebi.